Nakon 20-godišnje nebrige o divljači, vlada Federacije Bosne i Hercegovine je odlukom o osnivanju posebnih lovišta taj status potvrdila lovištima Igman Bjelašnica, Hrbljine Kujača, Plješevica, Konjuh i Hutovo Blato, te ih svečanim potpisivanjem ugovora dala na korištenje šumskim gospodarskim društvima. Ja vjerujem da će oni gospodariti na pravi način, da će očuvati to naše prirodno blago koje možemo i u turističke svrhe, a i u sve druge koristiti. Budući da se u bližoj prošlosti brojno stanje pojedinih vrsta divljači svelo gotovo na minimum, gospodarenje ovim resursima znači puno više od samoga lova. Ono podrazumijeva od uzgoja, zaštite divljači, očuvanja staništa prirodnih i rijetkih vrsta ovi divljači. Sva su okolna ta lovišta sa kojima druga lovačka društva gospodare su zadovoljni sa posebnim lovištima jer se iz posebnog lovišta napajaju. Prvi zakon u Bosni i Hercegovini kojim je lovu dan državni značaj donijele su austro-ugarske vlasti 1893. godine, osnovavši tada 6 zaštitnih područja za divljač i na taj način postavile temelje suvremenom lovnom gospodarenju.